bas mocelja, pare se. Mužjak je tamniji, ženka je svjetlija, imaju dužine oko 1,20 m. Rijetko im je vidjeti u prirodi da se pare. Mene i ne premjeću u kojem su zanosu. Pogledaj samo kako su se zapetljali, ispetljali. Grehota im je dirati. Mislim da su završili. Gledaju sad u mene.